Predsjednica maknula bisto Tita iz predsjedničke palače. Ma to je bio jedan veliki podlac. Znači, tebi je sve jedno što smo maknuli bistu. Pa ja tu osobu uopće ne uvažavam. Ta osoba mora biti smještena na ono mjesto koje historija zahtijeva. Ali je tebi žao što su ga stavili u muzej? Pa čak je, to je osoba negativna. On je u životu načinio veliki zlih i podvih djela.